željela bih vas pozvati 10.10. U 6 sati popodne na jedan online sastanak, na jedan workshop koji sam dizajnirala, koji sam također znači i čiji sam autor i ne vjerujem da ima sličnog sadržaja trenutačno u ponudi. LinkedIn kao alat je baza, znači koristimo se LinkedInom kao platformom na kojem jesam već od 2017. godine, pisao sam čak i još prije, ali jedna sam od rijetkih autorica ili autora koji svakodnevno objavljuju na LinkedInu. Mi je cilj doprijeti do ljudi, do korisnika, doprijeti do potencijalnih klijenata također, koristeći razne uvide, koristeći razne content forme pomoću kojih prikazujem svoje znanje, primjenjujem sve to kako bih pokazala primjere s klijentima s kojima radim, također podučavam dosta i nikako ne volim baš prodavati. Prodajni sadržaj svakako je manji dio onoga o čemu inače pišem na LinkedInu, a naš workshop koncentrirat će se naravno, znači LinkedIn kao baza, znači kao alat, SEO također kao alat koji je itekako važan, pogotovo za one korisnike, content kreatore, klijente koji imaju web stranice i kojima je cilj organski rast, znači ne uložiti kune, eure u oglašavanje, jer mislim nekad možete kontrolirati to, imate parametre naravno kako to možete kontrolirati iz tjedna u tjedan, ali je sporije, svakako je sporije organski rast, ali je efikasnije i prikazat ćete se svakako u boljem svjetlu. Znači LinkedIn je SEO alati i naravno content, budući da sam copywriter i kreiram sadržaj za klijente iz raznih segmenata, pogotovo iz ugostiteljstva, hoteli, znači uslužne djelatnosti, pogotovo uslužne poput mene, spadam baš u tu kategoriju. Znači pokazat ću vam kako profil optimizirati uz pomoć SEO alata, znači idemo u produkciju sadržaja. Jedna od korisnih stvari je da ću nagraditi one brze polaznike s time da ću im pomoći u pisanju 2 postova, zahtjevnih postova. Očekujem vas, ili barem vas svakako želim lijepo dočekati i pozdraviti vas 10.10. u 6 sati. 3 sata radimo i to s ciljem da budete što vidljiviji na LinkedInu. 3 sata, znači 70 eura je cijena i prijava će biti na linku ovdje u newsletteru. Pozdrav!